volontiramo. Zajedno gradimo bolju i snažniju zajednicu. Slogan je ovogodišnje manifestacije Hrvatska volontira koja počinje upravo danas. A kako će to sve izgledati, reći će nam naše današnje gošće Aida Ibrahimović i Lidija Dajak. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Pa tko nam može malo predstaviti pobliže manifestaciju? Pa evo, Hrvatska volontira je osma po redu manifestacija koja se odvija na području cijele Republike Hrvatske. S ciljem promoviranja volonterstva, pogotovo u današnjem materijalnom društvu gdje smo svi orijentirali na profit, pobuditi u ljudima želju za volontiranjem i osvijestiti kakve zapravo pozitivne posljedice za druge i za nas, kakvo ispunjenje to donosi. Ove godine prikupili smo, i jako smo ponosni na to, gotovo 300 volonterskih akcija u preko 70 mjesta, preko skoro 200 organizatora volontera kojima ovim putem i zahvaljujemo. I danas krećemo s manifestacijom, volonterskim doručkom koji se održava u prostorijama Volonterskog centra Zagreb, nakon čega ćemo se svi uključiti u volonterske akcije i one će se odvijati do subote 26. svibnja. A što nas sve očekuje od volonterskih akcija? Pa od volonterskih akcija očekuje nas pregrš stvari, bezbroj društveno korisnih aktivnosti, od aktivnosti s najmlađima do onih kojima je najpotrebnije. Evo, i mene ove godine fascinira kreativnost organizatora. Imamo u Splitsko-dalmatinskoj županiji aktivnost gdje će kozmetičarke srednjoškolke uljepšavati osobe s invaliditetom, pružati im frizerske kozmetičke usluge, masaže. Imamo akcije Penzića u akciji informatičke radionice za osobe treće dobi, radionice u kojima se zajedno umirovljenici i djeca uljepšavaju dvorišta, osnovne srednje škole, zaista bezbroj toga. Od kada se održava ovakva manifestacija i kako se zapravo razvijala, otkud ideja da se ovako nešto pokrene? Pa evo, kao što sam rekla, to je osma po redu manifestacija. Ideja se javila jer unatrag desetak godina nismo bili zadovoljni sviješću koju građani imaju o volontiranju, brojem volontera, i htjeli smo na neki način približiti im na jedan kreativan način da potaknuti ih da se uključe. Mi na stranici hrvatska.volontira.vcz.hr imamo popis svih aktivnosti gdje se bilo tko može uključiti. Prezentirane su opisom, slikama, i zaista potiču ljude da se, mislim da ovako objedinjene u tjedan dana zaista potiču ljude da se uključe. Mm-hmm. Lidija, vi ste ispred Doma za starije osobe Maksimir. Kakva je poveznica između ovog tjedna Hrvatska volontira i Doma za starije? Znači, Dom za starije osobe Maksimir je javna ustanova socijalne skrbi koja vodi institucionalnu i izvan institucionalnu skrb osobama starije životne dobi. S Volonterskim centrom Zagreb imamo izuzetno uspješnu poslovnu suradnju unazad 10 godina. Dom Maksimir se izrazito ponosi brojem volontera koji se svake godine sve više povećava. Evo, prema prošlogodišnjem volonterskom godišnjem izvješću imali smo u 2017. godini čak 123 volontera, od čega ih je 76 posredstvom Volonterskog centra Zagreb bilo angažirano različitim aktivnostima i sadržajima u radu s korisnicima Doma Maksimir, i oni su u godini dana ostvarili impresivnih 2991 volonterski sat. A imamo također u našem gerontološkom centru Maksimir koji pruža sadržaj aktivnosti za umirovljenike koji žive kod kuće, a na našoj su gradskoj četvrti. Tu imamo, i na koje smo iznimno ponosni, naše volontere umirovljenike, njih čak 47, koji su u godinu dana evo ostvarili čak 3800 volonterskih sati. O kakvom se zapravo volontiranju radi unutar Doma za starije nemoćne? Znači, mi imamo različite interne projekte. Neke od njih objavljujemo na online profilu Volonterskog centra na koji nam se tada volonteri javljaju. Evo, neki od njih su, na primjer, unapređenje kvalitete života dugotrajno ležećih korisnika, gdje uz pomoć upravo naših volontera uspijevamo sve starije osobe koje uslijed bolesti i nekih funkcionalne onesposobljenosti ne mogu sami izaći iz sobe, aktivno se uključiti u domske sadržaje i aktivnosti, onda nam oni svakodnevno pomažu da ih spustimo u zajedničke prostorije, da idu u šetnju Maksimirom i slično. Zatim nam je izuzetno korisno volontersko mjesto pratnja na liječničke preglede, specijalističke preglede koji traju više sati, i starija osoba je u vrlo teškoj poziciji ukoliko se nalazi sama. Zatim imamo usluge
individualnog druženja. Zatim imamo različite projekte gdje vozite određene grupne aktivnosti poput recimo baluninga na odjelu za osobe koje gdje skrbimo za osobe oboljele od Alzheimerove i drugih demencija, zatim književno popodne, zatim književni klub i tako dalje. Čujemo da su ljudi zapravo itekako uključeni u Dom za starije osobe Maksimir. Kakva je situacija općenito s volonterima u Hrvatskoj? U Hrvatskoj. Pa evo, mi smo jedan od 4 regionalna centra. I mogu vam reći, evo, na konkretnom primjeru, prošle godine je u manifestaciji Hrvatska volontira bilo uključeno gotovo 5000 volontera koji su poklonili 15500 volonterskih sati u 6 dana. Ove godine očekujemo još više jer je i više organizatora i više volonterskih akcija. Mi u svojoj bazi raspolažemo nekim brojem od 17000 volontera, ali to još uvijek nije slika sveukupnog broja u Republici Hrvatskoj. Mi smo samo jedan od 4 regionalna centra. Broj je, mislim da nekih 5% stanovnika volontira, ali radimo intenzivno na tome da se taj broj poveća. Radimo na tome, na promociji korporativnog volontiranja, dakle nastojimo uključiti zaposlenike tvrtki i uspijevamo u tome. Oni su isto tako uključeni u manifestaciji. Tako da cilj ovog svega je zapravo povećanje tog trenda i nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Tko vam se može priključiti, kako, na koji način? Može nam se priključiti bilo tko želi volontirati. Od djece do starijih. Djeca trebaju naravno dozvolu roditelja. Kako? Na stranici Hrvatska volontira VCZHR mogu potražiti po regiji, po datumu, popis aktivnosti i javiti se direktno organizatoru volontiranja. Da. Na svakoj aktivnosti postoje kontakti, broj potrebnih volontera, broj volonterskih sati, sve je vrlo jednostavno i pregledno za svakog tko se želi priključiti. Znamo da osobe koje su korisnici volonterskih usluga, da tako kažem, dobivaju pažnju i sve što trebaju. Što sam volonter zapravo dobiva tim činom volontiranja? Pa volonter prije svega daje prije nego išta dobije. Znači, cilj volontiranja je napraviti nešto za nekog drugog kome je to potrebnije. A ono što se nama vraća kao posljedica je jedan prevelik osjećaj samoispunjenja, nešto potpuno drugačije od materijalnog zadovoljstva u bilo kojem obliku. I znanstvena istraživanja su pokazala da volontiranje dugoročno osnažuje, da je dobro za zdravlje, da jača samopouzdanje i nekako općenito čini čovjeka potpunim, kvalitetnim, povećava povezanost, toleranciju među ljudima i eto, na globalnoj razini ja mislim da zajednica može biti samo bolja i ljepša. Koje su nekako karakteristike i osobine koje bi trebao imati jedan volonter? Pa nesebičnost ja bih stavila na prvo mjesto, a ostalo pregršt je područja, pregršt je različitih aktivnosti. Svatko može naći nešto za sebe. Netko koga zanima informatika naći će nešto za sebe. Netko tko je u umjetničkim vodama naći će nešto za sebe. Tako da samo volja da se daje, volja da se iskusi nešto novo je sasvim dovoljna. Koja je nekako životna dob volontera koji se javljaju kod vas u centar? Je li to od najmlađih do najstarijih ili ima možda neka specifična dob kad se ljudi uključuju? Pa točno je tako. Od najmlađih do najstarijih imamo prisutne volontere svih kronoloških dobi. Preko volonterskog centra nam se možda više javljaju preko tog online profila mlađe kronološke skupine. Iako svaki volonter bez obzira na dob je dobrodošao, svaki može svojim znanjem, interesima, afinitetima doprinijeti u napređenju kvalitete života starih osoba, što nam je svima zajedno jedan opći cilj. Postoje neke razlike. Naprimjer, mlađi volonteri nam se onako dođu, ulete, daju svoj doprinos, a stari volonteri, umirovljenici, se duže zadržavaju. Njihovo volontiranje je trajnije, ima veći kontinuitet i oni nam vode niz sadržaja i aktivnosti od recimo besplatnog pravnog savjetovališta koje nam vodi pravnik u mirovini, od kozmetičkog kuta koji vodi naša najstarija volonterka od 92 godine koja je farmaceutkinja u mirovini pa izrađuje kremice na prirodnoj bazi, od različitih rekreativnih grupa. Zatim imamo i zdravstvene vježbe koje nam čak vodi ambasadorica Bugarskog veleposlanstva, gospođa Tanja Dimitrova. Znači, svi su dobrodošli, vrata su im uvijek otvorena i tko god poželi može se javiti da li preko volonterskog centra, da li osobno svakim radnim danom u Dom Maksimir. Kakve su reakcije vaših korisnika na volontere?
Oni su naviknuti naše volontere. Svaki želi volontera za sebe u individualnom druženju. Tako da su reakcije fantastične s obostrano. Volonteri imaju i svog koordinatora, što je iznimno važno. Posvećuje im se potrebna pažnja. Pridržavamo se svih odredbi sukladno zakonu o volontiranju. Znači svaki volonter koji se prijavi, da li online ili osobno, prvo obavi razgovor sa koordinatoricom, zajedno izrađuju jedan individualni plan aktivnosti volontiranja, zatim se sklapa ugovor o volontiranju i onda se svaki sat volontiranja pažljivo evidentira. Na kraju godine se izrađuje statističko godišnje izvješće i naravno, što nam je iznimno važno, mišljenje volontera o nama kao volonterskoj poziciji, zbog čega se provodi anketno anonimno istraživanje. Jako je zanimljivo. Može li, sad smo čuli o ugovorima i zapravo da nije baš procedura jednostavna, dođeš pa ti sad odmah si volonter. Može li volonter zapravo odustati kad hoće ili to snosi ipak neke posljedice ako pristaneš na to, imaš nešto što moraš ispuniti? Pa u principu volontiranje se određuje ugovorom ako se radi o dugoročnom volontiranju. U tom slučaju postoje da pravila. Ako je kratkoročno volontiranje, u pravilu ugovori se rade samo ako volonter to zatraži. Ali ovdje mi uvijek računamo na neku ljudsku vrijednost svakog volontera, da ukoliko i dođe do nekih problema, da se to uvijek može rješavati mirnim putem, i takva su nam iskustva i do sada. Isto tako htjela bih napomenuti da u Volonterskom centru Zagreb u bilo kojem trenutku radnog vremena može se podići volonterska knjižica koja je besplatna, gdje organizatori volontiranja volonterima ispunjavaju sve aktivnosti, što u današnjim trendovima gdje se razvija volontiranje pri zapošljavanju jako dobro dođe priložiti takvu jednu volontersku knjižicu, staviti nešto u životopis. Tako da, koliko se nekako zadržavaju volonteri kada počnu volontirati? Traje li to kod nekih neki duži životni period ili su to nekakva kraća zadržavanja? Kakva su iskustva na tom području? Pa pravila nema, ovisi isto tako o aktivnosti. Neke aktivnosti su same po sebi kraće prirode, neke su duže. Često volonteri kad krenu se zaraze time i kad god imaju slobodnog vremena rado ga daju, rado se odazivaju na naše aktivnosti. To kasnije naravno ovisi o drugim obavezama koje imaju u životu, ali zaista pravila nema. Nekad je kratko, nekad je jedan dan, nekad tjedan dana, nekad su aktivnosti koje se protežu kroz mjesece. Mi imamo svoje volontere isto tako koji su već godinama s nama, tako da. Koliko su bitne ovakve manifestacije, zapravo ovakve događanja da bi se podigla zapravo razina svijesti o takvoj jednoj aktivnosti? Pa bitne su. Evo, možete i sami procijeniti da li smo vam rekli neke informacije koje do sad niste znali. Isto tako i svi koji nas sada gledaju. Svako ko posjeti našu web stranicu, da li mu je to nešto novo i zanimljivo, pa mislim da je bitno. Da je bitno da proširimo tu svijest, da orijentiramo ljude na nešto što nije samo materijalno i profilno, da se time osnažujemo i povezujemo, da stvaramo bolje društvo. Da, jesu li ljudi, zapravo ljudi koji volontiraju su najčešće nekako dobri ljudi, pa možda se time širi neka pozitivna atmosfera. Definitivno, pa velika je razlika kad se ljudi zajedno sastanu sa ciljem, znači primarni cilj je nešto dati, mi ne očekujemo ništa za uzvrat, automatski je čovjek opušteniji, bez ikakvog stresa, nema od njega nekakvih očekivanja, a opet je rezultat veliko zadovoljstvo. Znači ne očekujemo ništa, dobivamo puno za uzvrat. I sama mogućnost druženja sa različitim pripadnicima društva, od djece do nemoćnih, do osobama s poteškoćama, do starijih, pruža nam veliki spektar raznolikosti upoznavanja sa pripadnicima društva s kojima možda inače ne bi imali kontakta, i mislim da to isto puno doprinosi čovjekovom razvoju osobno. Koliko zapravo to znači korisnicima, provođenje vrijeme s volonterima? Ako ništa drugo, ništa se ne mora ni raditi, samo da im posvete svoje vrijeme. A volontiranje je u biti na obostranu korist. Znači, mi promoviramo volontiranje kod mladih kao oblik međugeneracijske solidarnosti. Znači, da uvide kako je to biti star, na koji način oni mogu unaprijediti kvalitetu njihove svakodnevice. S druge strane, promoviramo i volontiranje kao oblik aktivnog i zdravog starenja. I to je jedna divna stvar kojom trebamo
kao i sve u životu, starost treba planirati. Svi se nekako vesele odlasku u mirovinu, no evo taj nekakav entuzijazam splasne nakon mjesec dana kad shvatite da više nemate kamo ići, da nemate što raditi. Te zbog toga starost upravo na taj način treba i planirati. Mi smo im ovdje na raspolaganju kao stručne osobe da nam se mogu svaki dan obratiti, da zajedno napravimo jedan plan na koji način oni i dalje se mogu osjetiti korisnima u lokalnoj zajednici, na koji način mogu i dalje na neki drugi način iskoristiti svoje afinitete i interese i doprinijeti drugima. Tako, na primjer, što se tiče konkretno volonterstva, imamo niz profesora u mirovini koji nam drže besplatne tečajeve stranih jezika, i engleskog, i njemačkog, i francuskog. I to je jedna divna suradnja gdje se oni i dalje osjećaju korisnima. Imamo jednog gospodina koji je specijalist fizijatrije, ali drži tečaj tanga, jer je to volio cijeli život, pa se sad ima vremena tome posvetiti. Imamo volonterke koje nam vode plesne skupine, imamo svoj bend, maksimirski bend, maksimirske mažoretkinje. Evo, ima niz aktivnosti za svakog. Ovo se može... Ovo ste ih dovesti. Evo, drugi put. Znači, za svakog se može pronaći mjesto, nema takve ideje koje mi nećemo u suradnji s njima i realizirati. Divno. Hoćemo li još jednom pozvati i zapravo reći od kad do kad? Dakle, od danas, 21. do 26. svibnja, manifestacija Hrvatska volontira. Naš je moto što je dobro za tebe, dobro je za druge, a uz kolege sreća je još veća. Pa pozivamo ovim putem svaku koji ima imalo volje za time da se na Hrvatska volontira WCZHR, da pronađe aktivnosti i da se pridruži. Hvala vam puno. Hvala vama.